Velik pozdrav svima i dobrodošli u novi video karir remake serijala na Chrome Manager Youtube kanalu. Vraćamo se sa videom ovog serijala i danas je na redu kao što ste vi tražili Ante Ćorić. Bari me netko od vas tražio u komentarima jednog od prošlih videa. Za one koji ne znaju karir remake serijal je serijal u kojem uzimamo igrače koji su nekada u prošlim verzijama Football Managera imali velik potencijal i koje ste mogli kupiti za relativno male novce i od njih napraviti velike igrače koji će vaš klub voditi do slave ili neki drugi klub, ali shvatili ste poantu, uz naravno dodatak toga da ti igrači e, nikada zapravo u stvarnom životu nisu napravili velike karijere, pa mi onda uzmemo njihov profil iz tog nekog prošlog football menadžera, prebacimo sve atribute u football menadžer 23 i odvrtimo njihovu karijeru na najnovijoj verziji igre, pa je tako danas na redu Ante Ćorić i njegov profil iz Football menadžera 2014, Znači, vraćamo se 9 godina u prošlost. Ante Ćorić ima 16 godina, još uvijek je član Dinama, još uvijek nije otišao u Romu, još uvijek nije bio na posudbama u Almeriji, Cirihu, Ljubljani, Velnu, mislim da su to četiri kluba gdje je bio na posudbama, gdje je zapravo najviše igrao u Cirihu, koja je bila zadnja posudba, ali nikada zapravo ništa pretjerano nije napravio. Danas ima 25 godina član je Rome, koliko znam, još uvijek je član Rome, to jest nije nigdje drugdje otišao, a mi ćemo vidjeti kroz ovu simulaciju možemo li od njegove karijere napraviti nešto više od onoga što je napravio u ovih 9 godina. Tko zna, možda do kraja karijere nešto više napravi, malje vjerojatno, ali ostavit ćemo mogućnost za to, ali mi ćemo danas vidjeti cijelu njegovu karijeru po Football Manageru 2023 sa atributima iz Football Managera 2014. A kada je Football Manager 2014. u pitanju, Ante Ćorić je tada imao dinamički potencijal u iznosu minus 9. To znači da svaki puta kada kreirate novi save, igra će mu dodijeliti statički potencijal u iznosu između 150 i 180. Zbog toga sam ja za potrebe ove simulacije njegov potencijal postavio na najveću moguću vrijednost, to jest u iznosu na 180, i vidjet ćemo kroz nekoliko godina, to je kroz možda dvadesetak sezona, ovisi kada će se umiroviti Ante Čorić u ovoj simulaciji, vidjet ćemo kroz tih, reći ćemo dvadesetak sezona što će napraviti s potencijalom 180. Ono što bi to u teoriji trebalo značiti, i ako ispuni svoj potencijal i njegov current ability dođe do razine od 180, Ante Čorić bi trebao biti jedan od najboljih igrača na igri. Hoće li se to dogoditi, hoće li ispuniti ikada svoj potencijal i doći do 180 ili će doći negdje na neku među razinu, e, to ćemo tek vidjeti jer na razvoj igrača utječe puno faktora. Jedan od tih faktora je koliko će igrati jer ako sa 16 godina 17 tode u neki veliki klub bude sjedio na klupi neće se baš razviti kako bi trebao. Također skriveni atributi i neki od vidljivih atributa su važni za razvoj. Determination je 12 što je solidno ali moglo bi i više. Work također bi mogao više i tu su skriveni atributi gdje imamo na primjer Important matches je 12, consistency je 12, temperament je 11, sportsmanship 12, profesionalizam samo 9 i tako dalje i tako dalje. Svi bi ti atributi mogli biti veći, oni se mogu povećavati kroz mentoring i slične stvari. No ono što ćemo mi sada napraviti je odvrtiti simulaciju sljedećih 12 sezona. I vidjeti kako profil Ante Čorića i kako njegovi atributi izgledaju kada bude imao 28 godina. Zašto 28 pa procjenjujemo da bi oko 28 godine igrač trebao biti na svom vrhuncu u piku svoje karijere. Do tada otprilike njegova karijera raste, njegova kvaliteta raste. Nakon 28 godine bi trebala početi padati po nekakvom idealnom scenariju. Tako da ćemo mi simulirati 12 godina doći do točke u povijesti, ajmo tako reći kada će Ante Ćorić imati 28 godina i vidjeti što je napravio do 28. godine, onda ćemo simulirati i ostatak njegove karijere dok se on ne umirovi i vidjeti što je napravio u ostatku svoje karijere dok se ne umirovi i dok ne završi sa profesionalnim igranjem nogometa. Zbog toga, kao što sam rekao, ide simulacija prvih 12 sezona njegove karijere. Ali prije nego odvrtimo tih 12 sezona simulacije, zamolit ću vas da se pretplatite na kanal, da uključite zvonce za obavijesti. Analitika govori da 59% vas koji gledate ovaj video niste pretplaćeni na kanal, zato bih vas zamolio da udarite to subscribe dugme kako bi pomogli da ovaj kanal raste. Također lajkajte video, komentirajte video, to pomaže da ovaj kanal, to jest da ovaj video bude preporučen i drugima sa sličnim interesima kao što su vaši na youtube -u. tako da i to može pomoći da ovaj kanal raste. Svakako u komentarima napišite i kojeg biste sljedećeg igrača htjeli vidjeti u karir remake serijalu. Evo nas 12 godina u budućnosti i kao što možemo vidjeti Ante Ćorić je na svom vrhuncu, u svom piku karijere, on je igrač Bajerna. Možemo također vidjeti da je na transfer listi pa ćemo vidjeti kad pogledamo ostatak karijere kasnije, je li možda ovog ljeta na kraju ove sezone završio svoju, svoju avanturu u Bajernu, no to ćemo kao što sam rekao vidjeti kasnije tako da se nećemo trenutno zamarati time. Ono čime se možemo zamarati je sama činjenica da za njega traže 61 milijuna eura, dovoljno govori, znači da se radi o vrhunskom igraču. poke okay, možda ne baš vrhunskom, vrhunskom kao što su Mbappe, Holland ili ta nekakva klasa, ali vrlo dobar uh, do vrhunski igrač. A isto tako možemo po njegovim atributima vidjeti što se ističe. Ističe se dribbling 17, first touch 16, Tehnik 19, composure 16, decisions 18, flair 19, vision 17, agility 17, sve to ovi zeleni atributi koji ističu one najbolje atribute između 16 i 20 ocjene. Sve to govori da se radi prvenstveno o jednom igraču koji je vrhunski kada je tehnički dio njegove igre u pitanju. Fizički bi mogao biti malo bolji, jači, stabilni i brži. Isto tako u završnici bi možda mogao biti bolji i tako nekakve stvari. Koncentracija nije najbolja, leadership nije najbolji, teamwork nije najbolji, što nekako jesu malo lošije strane, tako da nije baš onaj vrhunski vrhunski igrač jer vide se nekakve, ajmo reći, rupe u njegovoj igri. Isto tako, ono što moram reći je, a govorio sam o tome da ovi skriveni atributi nisu baš najbolji, moram reći da on je došao do svog current ability 159, znači nije ispunio sav svoj potencijal, ali je došao do razine jednog vrlo dobrog, jako dobrog igrača, igrača koji u ostalom igra u Bayernu. Sad na primjer kada bi Čorić bio u našem klubu kojeg mi vodimo u našoj karijeri, kada bi se mi posvetili njegovoj karijeri i razvoju njegove karijere, Možda bi on došao i do 180 kada bi sve napravili kako treba što se tiče mentoringa, treninga, doziranja minuta uh, u seniorskom nogometu dok je u svojim mlađim godinama i tako dalje i tako dalje. Ovo što je on sada na 159 ne znači da u svakoj karijeri bi došao do 159 i ne dalje. Mogu se nekakve stvari kada vi vodite tog igrača dodatno bolje napraviti nego kada je e, ovakva simulacija u pitanju. No, na to sada ne možemo utjecati. Ono što možemo vidjeti je njegovu karijeru u ovih 12 godina. Kao što vidimo nije odmah iz to jest nije odmah iz Dinama došao u Bayern, u međuvremenu je bio u Southamptonu. E, iz dinama je otišao znači negdje sa 20 godina. Uh, ako je u ljeto 22. imao 16, onda je u ovo ljeto 26. jer otišao je, odigrao je nešto utakmica u hnl u i onda je te sezone otišao i većinu sezone je odigrao u Southamptonu. Znači u ljeto 26. imao 20 godina tada je otišao u Southampton, a sa 26 godina u ljeto 32. je došao u Bayern. O njegovoj kvaliteti i igri u Southamptonu dovoljno govori to da ga je Bayern platio 85 milijuna eura, što se statistike njegove tiče, dolaskom u Bayern ona je bolja, asistencije su došle na dvoznamenkastu vrijednost, što je nekako i očekivano jer u Bayernu, u klubu koji dominira svojom ligom, će i Ante Ćorić biti u većoj prilici da doda tu asistenciju, da se zabija više golova, da on može za te golova asistirati. Kad igrate u Southamptonu koji je prosjek lige, Sredina, možda donji dio lige, tih prilika će naravno biti manje, iako je imao u jednu sezonu sa 8 asistencija u Premier Ligi. Uglavnom je bio standardan, ove sezone 29-30, samo 16 nastupa, moguće da je bila nekakva ozljeda ili nešto slično, tako da se tu baš nije naigrao. No, od početka u Dinamu, to jest u Dinamu je tek treće sezone počeo igrati, kada je napunio 18 godina, možda je da je dobio nekakve minute i prije toga možda bi ovih 159 bilo više, a ne samo 159. No dobro, tako je kako je. 20 nastupa prve sezone, 27 ukupno u svim natjecanjima, ovo je samo statistika u domaćim ligama. Zatim 27 nastupa druge sezone, ukupno u svim natjecanjima 42 za Dinamo, 4 gola, 8 asistencija i onda je krenuo u treću sezonu sa Dinamom 7 nastupa, 2 gola, 3 asistencije i za skoro 10 milijuna eura odlazi u Southampton. Tamo ima prvo 33 nastupa 4 gola 4 asistencije, pa 39 nastupa 6 golova 3 asistencije, ovo je dosta loša sezona druga u Southamptonu, što se tiče njegovog učinka po pitanju golova i asistencija. Treća sezona 43 nastupa 5 golova 9 asistencija, zatim 24 nastupa 9 golova 6 asistencija, tu iako je imao ovo, ova sezona koju smo rekli da je vjerojatno bio ozljeđen, imao je najmanje nastup, ali imao najviše golova, čak i 9 zabio u cijeloj sezoni u svim natjecanjima. Zatim peta sezona u Southamptonu, 42 nastupa, 5 golova, 4 asistencije, opet više nastupa, ali golovi asistencije padaju. I šesta sezona, zadnja njegova sezona u Southamptonu, 44 nastupa, 8 golova, 7 asistencija. Nakon toga dolazi u Bayern za 85 milijuna eura, 56 nastupa u svim natjecanjima, 6 golova, 19 asistencija i zatim druga sezona u Bayernu 53 nastupa, 10 golova, 23 asistencije. Vidje se odmah kada je došao u višu razinu nogometa, kada je došao u klub koji je stalno pred suparničkim golom, da su se i asistencije, a i golovi dosta poboljšali, znači 10 golova, 23 asistencije u ovoj drugoj sezoni u Bayernu. To je već respektabilna statistika, pogotovo ove 23 asistencije, ali što se sve ukupno njegove karijere tiče, možemo reći jedna zadovoljavajuća karijera za sada. Vidjeli smo da nije baš ispunio svoj maksimalni potencijal, ali statistika koju je imao činjenica je da je došao do Bayerna, sve su to rekao bih pozitivne stvari, 85 milijuna eura je na kraju za njega platio Bayern, tako da za sada vrlo dobra, puno bolja od onoga što je zapravo za sada napravio u karijeri, vrlo dobra karijera, tako da možemo simulirati i ostalih koliko je već sezona potrebno da Ante Ćorić završi karijeru i onda ćemo sve vidjeti što je sve napravio u karijeri po pitanju naslova, timskih, individualnih, što je napravio sa reprezentacijom i tako dalje i tako dalje. Tako da ide simulacija novih koliko je već potrebno sezona. Evo nas novih 8 godina u budućnosti, znači ukupno 20 godina, to je 20 sezona simulacije smo odsimulirali. Ante Ćorić je upravo najavio da se na kraju ove sezone oprašta od aktivnog igranja nogometa, to od profesionalnog igranja nogometa. Trenutno je desetka milanskog intera sa svojih 36 godina. Kao što vidimo atributi, naravno da su mnogi pali, ali naravno i ovi pogotovo mentalni i tehnički neki su ostali na razini još uvijek je to igrač kojem je tehnika zapravo najjača stvar i ti tehnički atributi iako možemo vidjeti koliko se sjećam njegovog profila i njegovih atributa sa njegovog vrhunca karijere popravio je izvođenje slobodnih udaraca a nešto mu je dribling pao što i nije čudno jer kada već ulazite u veteranske godine više se fokusirate na te nekakve standardne situacije, statičke situacije kao što su izvođenje slobodnih udaraca a ne one u, u, u aktivnoj igri, barem ja to tako gledam. No, iz te perspektive je zanimljivo da nije popravio izvođenje kornera koji je bio 11 sada je 10. No to su sve sitnice. Možda, to, možda tome uopće ne treba pridavati preveliku pozornost. Ono što možemo vidjeti je da je nakon simulacije ostao u Bayernu još jednu sezonu eh, nakon što smo vidjeli njega na vrhuncu karijere ono što je zanimljivo je da je odigrao još jednu sezonu 51 nastup 14 golova 15 asistencija tada smo vidjeli da je bio na transfer listi u Bayernu i da su za njega tražili 61 milijun eura, no nakon jedne odigrane sezone možemo vidjeti da je napustio klub i otišao u Inter, ali za 95 milijuna eura. E, u Interu, sada ćemo proći njegovu statistiku, u svim natjecanjima prva sezona 44 nastupa 16 golova 6 asistencija. Je li ovo prvi put da ima više golova nego asistencija u sezoni? E, zapravo nije u ovoj zadnjoj sezoni u Southamptonu imao više golova i u jednoj sezoni prije toga, ali ovo je prvi put da ima dvoznamenkasti učinak po broju golova i više golova od asistencija. Zatim 44 nastupa i 11 golova 13 asistencija, 42 nastupa i 11 golova 6 asistencija, 49 nastupa 7 golova 8 asistencija 39 nastupa 5 golova 7 asistencija 44 nastupa 3 gola 6 asistencija i zatim 24 nastupa 6 golova 4 asistencije rekao bih što se tiče statistike to nije ona razina koju sam ja očekivao zapravo ono što sam očekivao je ova razina iz druge sezone u Bayernu što je njegov vrhunac karijere to smo i vidjeli kada je imao 10 golova i 23 asistencije Mislim da je to najbolja njegova ovaj, što se tiče statistike sezona. Uz ovu 15 golova, to je 14 golova, 15 asistencija. Te dvije sezone u Bayernu mislim da su njegove najbolje u karijeri. Što na vrhuncu, za nekoga koji ima potential ability 180, očekivao sam više. Iako smo vidjeli došao je do samo 160, tako da to treba nekako skalirati. No ono što također treba vidjeti su njegovi uspjesi uh, na klubskoj i na individualnoj razini što se tiče nagrada, što se tiče trofeja, da vidimo ovako ukupno je osvojio 14, 14 trofeja, njemački superkup 2 puta, Coca-Cola superkup 2 puta s Interom, to je Superkup Italije. Da, to je Superkup Italije. Zatim kopa Italia Fanta 3 puta s Interom da tri puta zaredom kup Italije osvojen s Interom, zatim njemački kup sa Bayernom dva puta, Liga prvaka s Bayernom jedan put i to u njegovoj zadnjoj sezoni, jedna serija s Interom i tri Bundesliga sa Bayernom. Bayernom naravno, jedna liga prvaka samo 2035. godine, to je njegova treća zadnja sezona u Bayernu. Bayern nakon toga je osvajao još tri puta Ligu prvaka i prije toga je osvajao 3-4 puta, tako da, da, uglavnom Bayern ovdje je dosta često osvajao Bayern i Chelsea tijekom ove simulacije. Što se tiče individualnih nagrada, tu je dosta razočaravajuće jer možemo vidjeti samo tri nagrade da je osvojio. Hrvatski mladi igrač godine jedanput. put, u svojoj četvrtoj sezoni, to jest u prvoj sezoni rekao bih sa Southamptonom da je osvojio tu nagradu. Hrvatski igrač godine, najbolji igrač godine općenito, dok je bio igrač Intera 2037. Znači samo jednom i jednom je bio najbolji mladi igrač premijer lige u izboru drugih igrača, to je bila njegova treća, to jest druga sezona, čini mi se 27-28 da je njegova druga sezona u Southamptonu dosta tanko, pre tanko rekao bih. Ako gledamo milestones, zatim awards, ne transfer nego awards, nekoliko puta je izabiran za mladog igrača mjeseca u Premier Ligi i takve stvari, best 11 Southamptona, best 11 Intera, to sam vidio gore da ima, bio je nekoliko puta u timu tjedna u Premier Ligi, mladi igrač, najbolji mladi igrač mjeseca u Premier Ligi i tako dalje i tako dalje. Najbolji igrač u tjednu općenito ovaj ne samo mladi u Premier ligi, ali nisu to nagrade koje mi tražimo i koje nas zadovoljavaju. Isto tako team of the week Bayerna kada je bio Bundesligi, to jest team of the week Bundeslige, Bundesliga team of the year, to možemo vidjeti ovdje, a to nije tamo napisano. Zato sam gledao da ova biografija nekad ne pokazuje sve što bi trebala pokazivati, tako da sam prestao baš vjerovati u tu biografiju, e, samo da ja to ponovo nađem jer bio je Team of the Year 34. u Bundesligi, da evo ga na poziciji desetke Ante Ćorić u timu sezone Bundeslige, isto tako je bio u timu godine, to je Team of the Year e, po izboru igrača, Timo Dejer Bundesliga. U Interu je nekoliko puta bio igrač mjeseca, igrač tjedna u najboljih 11 Intera na kraju sezone, to je Best 11 ali nije nekakve bitnije nagrade osvajao. Ovo je zapravo sve točno, osim što nismo vidjeli da je bio u najboljih 11 Bundesliga, ta nagrada ovdje u biografiji nedostaje. No idemo vidjeti što je on napravio sa reprezentacijom u ovih 20 godina karijere. Trebamo vidjeti kad je debitirao za reprezentaciju. Novi Zeland u trećem mjesecu 2027. E, to je datum kada je debitirao za hrvatsku reprezentaciju. Što je bitno jer znači ono što je napravio prije, što je reprezentacija napravila prije toga, pogledat ćemo, ali nas ne zanima toliko jer Ćorić nije bio u reprezentaciji. 22. ispadanje u drugoj rundi, to je stosmini finala um, svjetskog prvenstva, zatim 24. ispadanje od Grčke u osmini finala europskog prvenstva u grupi sa Norveškom, Irskom i Češkom, dosta lagana grupa, no dobro, 26. se nije igralo svjetsko prvenstvo i nakon toga je Ante Ćorić ušao u reprezentaciju, prva, prva utakmica 2027. godine je Ante Ćorić debitirao za reprezentaciju, 28. se igralo finale europskog prvenstva čim je Ćorić ušao u reprezentaciju, igra se finale europskog prvenstva u grupi Poljska 2-1 Češka 1-0, poraz od Njemačke 2-0, zatim pobjeda nad Slovenijom 2-1 u osmini finala četiri finale pobjeda nad Norveškom 2-1, polufinale pobjeda nad Engleskom 2-1 i onda u finalu poraz od Francuske 2-0 znači finale europskog prvenstva imamo zatim 30 četvrt finale svjetskog prvenstva. Prvo se na otvaranju grupe izgubilo od Brazila pa se dobilo Kongo. Zatim u drugoj rundi na penale se izbacilo Portugal. Čorić nije izvodio penal. Ako ćemo to gledati nije niti zabio gol. U osmini finala 3-2 pobjeda nad Urugvajem i u četvrt finalu poraz na produžetke od Njemačke 3 32. prošlo se grupu jedva na Europskom prvenstvu. 2-1 poraz od Austrije 2-0 poraz od Francuske i 3-0 pobjeda nad Bosnom i Hercegovinom i onda u smidi finala poraz od Španjolske 3-2. 34. se ponovo nije igralo svjetsko prvenstvo, još jedna sramota. 36. na Europskom prvenstvu u grupi pobjeda nad Nizozemskom 2-0, pobjeda nad Slovenijom 1-0, poraz od Njemačke 3-0 i u drugoj rundi poraz od Irske 2-1, poraz od Irske je podbačaj, 38. na svjetskom prvenstvu četvrt finale, prvo pobjeda nad Uruguajom 3 -1. Zatim pobjeda nad Tajlandom 2-1, zatim pobjeda nad Australijom 3-1 u drugoj rundi gdje je Ćorić napokon zabio gol na svjetskim prvenstvima, to je na velikim natjecanjima. U osmini finala Meksiko 2-1 pobjeda i u četvrt finalu poraz od Brazila 2-1. Zatim 40. polufinale Europskog prvenstva i to se jedva prošla grupa, poraz od Nizozemske 2-0, poraz od Njemačke 3-1. I onda pobjeda nad Poljskom 1-0 gdje smo vjerojatno kao treći prošli dalje. U drugoj rundi Belgija pobjeda 2-1. U četvrtom finalu pobjeda e, nakon penala 2-2 protiv Francuske. 2-2 nakon 120 minuta i onda pobjeda na 11 sterce. I isto tako u polufinalu 2-2 nakon 120 minuta Ćorić je zabio pogodak. Također je zabio i u raspucavanju ali se izgubilo na 11 sterce. Izvjesni Daniel Lukić je promašio jedan isterac i Hrvatska je ispala u polufinalu eh, ovog Europskog prvenstva. Na svjetskom 42. Sulin i Chile su u grupi, ali Ćorić koji će se umiroviti neće igrati na ovom svjetskom prvenstvu ili će se možda umiroviti nakon svjetskog prvenstva. 14.7. da, umirovit će se nakon svjetskog prvenstva, no nećemo to sada uh, još vrtiti naprijed da vidimo što se dogodilo na svjetskom prvenstvu jer bitno nam je kakav je po pitanju atributa bio to sad što je ostvario po pitanju rezultata s reprezentacijom manje je bitno. No ono što još želim reći je da što se tiče Antičorića očekivao sam više, to moram reći. 180 potential ability nije ispunio, došao je do 159, 160, tako negdje, što je moglo bolje, trebalo bolje. No svakako mi u komentarima napišite osim toga koga biste igrača željeli sljedećeg vidjeti u Career make serijalu. Napišite što mislite o tome da ja ove dodatke koje radim za Career Remake Serial gdje preslikavam igrače iz prošlih Poodle menadžera u ovaj da ostavim za download da vi to možete preuzeti pa ako želite koristiti Antu Ćorića ako želite igrati s Dinamom na primjer možete imati Antu Ćorića u svojoj ekipi ili ako igrate s nekim drugim možete ga kupiti sa potencijalom 180 pa vidite što ćete vi napraviti od njega tijekom vaše karijere. Svakako pišite to u komentarima a mi smo došli do kraja ovog videa kao što sam rekao očekivao sam više iako Ćorić igrao za Bayern, igrao je za Inter, dva vrlo dobra kluba, uh, odlična kluba, što je odlična karijera, al što se tiče statistike, očekivao sam veći doprinos po pitanju asistencija, po pitanju golova još tako tako i očekivao sam više što se tiče individualnih nagrada. Bio je samo jedan mladi igrač Premier lige i jednom u timu sezone Bundeslige. Očekivao sam više po tom pitanju ponajprije. Što se tiče ovih 160, što se nije razvio do 180 nego samo do 160, to je i dalje jedan vrlo dobar, odličan igrač po toj Football menadžer skali. Tako da to nije toliko problematično, no eto vidjeli smo što može Ante Ćorić u ovoj konstelaciji snaga, svakako više od onoga što je za sada napravio u karijeri, a vi svakako pišite u komentarima želite li da ovaj dodatak stavim za download, tako da vi možda možete doći sa čorićem i do 180 current Osim toga, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti kako bi dobivali obavijesti, kako ne bi e, propustili sljedeća videa koja ćemo objavljivati na Chrome Manager YouTube kanalu. Također, lajkajte video, e, komentirajte ga kako bi on postao dostupniji i vidljivi i ostalim e, korisnicima youtube -a. Osim toga, uživajte u Football Manager, uživajte uz Chrome Manager YouTube kanal i kontent koji objavljujemo na Chrome Manager YouTube kanalu, te do sljedećeg videa, lijep pozdrav!